premijerno. Ana doživjela transformaciju nakon više od 40 godina. Mija Dimšić večeras nastupa u Izraelu. Nina Donelli objavila novu pjesmu Lude noći s kojim će nastupiti na CMC festivalu. Korak bliže albumu provijencu osječke grupe Vinil 33. Ovogodišnja Eurovizija sve je bliže, a hrvatska predstavnica Mija Dimšić objavila je spot za pjesmu Guilty Pleasure, s kojom je pobijedila na Dori. I'm with him and you're a secret treasure. He's devotion, you're a guilty pleasure. I'm with him and this is real life, honey. Guess the joke's no longer funny. Mija je u društvu Dalibora Petka otputovala u Izrael, gdje se održava pred eurovizijski program Israel Calling. Četverodnevni događaj u Tel Avivu okuplja predstavnike koji će se natjecati na ovogodišnjem Eurosongu i daje im priliku družiti se prije velikog dana u Torinu. Evo, Izrael je prekrasan, Tel Aviv je na jednu stranu, moderan grad, a Jeruzalem gdje smo upravo sad opet nešto skroz drugo, neka magija starog grada i povijesti. Tako da evo mogu reći da baš uživamo, koliko god smo svi umorni jer naravno puno se i družimo, pa tako i u večernjim satima svaki dan, barem malo, opet baš uživamo u svakom trenutku.
Između ostalog, Mija je upoznala predstavnicu Crne Gore Vladanu, Sjeverne Makedonije Andreju i Anu Đurić Konstraktu, ovogodišnju predstavnicu Srbije. Pa ništa, ja sam zaista priželjkivala i da te vidim i ono u Zagrebu, ali eto, nije se namistila tako da mi da. Sinoć smo nazdravile, slikale se i tako i nastavljamo ovaj tek početak. Ja sam svima govorila, i to onak javno, da ja znam da ćeš se ti meni svidjeti, jer sam jednostavno znala, baš sam imala intuiciju. I ono, sinoć kad si došla, odmah sam rekla svom menadžeru Damiru, eto, uvijek znam, uvijek sve znam. Osim druženja, predstavnici će nastupiti u areni Tel Aviv, pa će tako i Mija izvesti Guilty Pleasure. Jako sam uzbuđena oko nastupa i zapravo ne mogu sama sebi povjerovati da sam prvi put u životu došla u Izrael i da nastupam u areni pri svom prvom posjetu. Eto, to da mi je neko nekad rekao, stvarno ne bi povjerovala, tako da evo, baš lijepe stvari se događaju i treba sad u tome uživati u svakom trenutku. Mi nastup i nastupi ostalih predstavnika čekaju nas večeras, a moći će se pratiti putem live streama. Prijatelji svi, oni pravi, stari, najbolji. Luda noći, naziv je novog singla pjevačice Nine Donelli, s kojom će nastupiti na CMC festivalu u Vodicama 11. lipnja. Autori pjesme su Branimir Mihaljević i Nenad Ninčević. Pjesma se zove Lude noći. Nadam se da ćemo i Lude noći provesti na CMC festivalu u Vodicama. Tako da ja se nadam da će se publici svidjeti i da će biti razlog za Lude noći. Slovenska pjevačica je nakon uspješnica poput Zašto cure boli glava, Mili i Havana, sada uz provjerenu recepturu servirala publici još jedan ljetni hit. Mislim da je, da smo u istom negdje receptu, možda smo nešto drugo stavili, ali da, idem nekako u tom pravcu, jer mislim da je publika to nekako prihvatila i sviđa im se i tako da nastavljamo u tome. Njen duet Žali nas more s Julianom te predivna balada Zadnji put koju je otpjevala s Klapom More na večerima dalmatinske šansone neke su od pjesama koje će se naći na Nininom drugom studijskom albumu koji vrijedno priprema s timom vrhunskih glazbenika. Bosom nogom hrabro svaku stopu gazio letio i praštao. U jesen prošle godine predstavili su se singlom Lijepa i lažljiva moja, a proljeće ove godine dočekali su singlom Mijenjaš moje boje. Iskusni osječki glazbenici, okupljeni pod imenom Vinil 33, u osvajanje domaće glazbene scene krenuli su u neobično doba pandemije. Nezahvalno je vrijeme, ali nama je dalo prostora. Kako su nam se smanjile svirke i nismo imali gdje ići svirati, tako smo se više posvetili našem autorskom radu, što je super ispalo na kraju. Evo. Volimo raditi ovo što radimo i to je to. Jednostavno prijateljstvo i ljubav prema glazbi dovela nas ovdje gdje smo danas. Danas su peteročlani band s diskografskim ugovorom s Croatia Recordsom i na korak bliže prema prvom studijskom albumu. Iako je basist benda Ivan Milić Čilim glavno autorsko ime benda, u stvaranju pjesama sudjeluju svi. Svi sudjelujemo u svakom segmentu, čak i u tekstu koji je prvenstveno Ivanov. I tu uvijek imamo prilike dat malo sebe, barem jedna riječ već zna promijeniti nešto u cijeloj priči. Mi smo lokal patrioti pa ćemo iskoristiti sve ove ljepote ovog grada i naše Slavonije da snimimo što veći broj materijala ovdje. To ovdje je naravno Osijek, grad kojemu su ispjevali i pjesmu koju će do kraja godine predstaviti publici. No prije nje, idući singl bit će naslovna pjesma dokumentarnog filma za koju je glazbu radio Ivan. Šapat vjetra zidove slama, na kojoj smo radili pjesmu za film. To je dokumentarno igrani film. Inspirirana je pjesma sa sudbinama tih likova. To su naše četiri hrvatske branitelja koji su iz Vukovara završili u srpskom logoru u Mitrovici. Izašli su iz toga i nastavili su svoj život, oprostili, krenuli dalje. Evo, tome se, evo, ukratko radi. Evo. Dok čekamo službenu objavu pjesme i spota, provjerili smo s njima njihove koncertne planove. I svirke će biti, sigurno. Sigurno, naravno se neće biti više ovih nekih teških tema kroz medije, od bolesti, ratova i jednostavno samo nek to sve prestane i ja ne sumnjam da će biti dobro sve ostalo.